Ebu Hurajra radijallahu ta'ala prenosi da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao, dakle, podučio je svoje ashabe kako da dočekuju iskušenja i kako da se bore sa iskušenjima. Pa je rekao, požurite s dobrim djelima prije nego što dođu. Wallahi ladim, ovaj hadis opasan. I treba svako da ga stavi sebi pred oči. Požurite s dobrim djelima prije nego što dođu iskušenja, koja će biti poput mrkle noći. O njima će čovjek osvanuti kao vjernik, a zanoćiti kao nevjernik. Ili će zanoćiti kao vjernik, a osvanuti kao nevjernik, prodavat će svoju vjeru za nešto bezvrijedno dunjaluka. Mi smo prošli puta spominjali ovaj hadis. Požurite s dobrim djelima prije nego što dođu iskušenja koja će biti tamna, neće se čovjek moći snaći u njima, tim iskušenjima, poput mrkle noći. O njima će čovjek osvanuti kao vjernik, zanoćiti kao nevjernik. Ili će zanoćiti kao vjernik, a osvanuti kao nevjernik, gubit će svoju vjeru, davat će svoju vjeru za nešto malo od dunjaluka. Kako će čovjek zanoćiti kao vjernik, a osvanuti kao nevjernik? A jeste ikad razmišljali, vjerovatno ste čuli ovaj hadis. Kako će čovjek zanoćiti kao vjernik, zaspat kao vjernik, zanoćit kao vjernik, a osvanut kao nevjernik? Ljudi neće spavati uopšte. U to vrijeme ljudi neće spavati uopšte. Po dani svakako. Osvan će kao vjernici, ali će zanoćiti kao nevjernici. Pa će non stop samo raspravljati i izaći na kraju iz vjere. I tako i oni koji zanoće kao vjernici neće spavati. Već će dakle raspravljati o vjeri, trgovati sa vjerom i pred sabah izaći iz vjere. U komentaru ovog hadisa, Allahumma sta'an, u komentaru ovog hadisa stoji da će biti ovakvo stanje ljudi, da će ljudi ovako brzo napuštati vjeru zbog mnoštva onih koji govore. Ja kad se sjetim ovog hadisa, zatvorio bi sve knjige. I nikad ne bi ništa više progovorio. Zbog mnoštva onih, pred sudnji dan, zbog mnoštva ljudi koji će govoriti. Pa jedan ovako, drugi ovako, treći ovako, peti ovako, deseti ovako govori. Pa se ljudi neće moći snaći. Pa će obični ljudi, neće se vraćati učenim ljudima, već će oni između se, dakle, raspravljati i trgovati s vjerom, upuštati se u ono o čemu nemaju znanja, pa će, dakle, da li ujutro ili navečer izaći iz vjere. Zato Allahov poslanik alejhiselam kaže, požurite sa činjenjem djela, činite djela, radite djela, nemojte voditi računa, dakle, o raspravama, ostavite se raspravama.